Svjetlo nade i povjerenja. Nosim svjetlo povjerenja. Ovo svjetlo gori ondje gdje čovjek traži drugog čovjeka. Nosim svjetlo radosti i nikad ga nitko neće ugasiti. Nosim svjetlo, svjetlo nade. To se svjetlo ne smije ugasiti, jer ono navješta da će se jednoga dana rastopiti sve bodljikave žice oko naših srdaca i da će svijet uskrsnuti. Svjetlo nade mora gorjeti u ljudima, podržavati nadu da će konačno pobijediti dobro i ljubav. Ovo je svjetlo jače, jače od svih tenkova, svih raketa. Jače je od svakog zla. Svjetlo nade se ne smije ugasiti. Ono je upaljeno prije 2000 godina i nikad se nije ugasilo. Thank you.
rođenje Isusa Krista zbilo se ovako. U to vrijeme u Judeji, dok je vladala mržnja, korupcija, vjerski nehaj, i dok su svi s nestrpljenjem očekivali dolazak Mesije, oslobođenje iz okova tiranina, anđeo Gabriel je došao pobožnoj djevici Mariji u Nazaret, zaručenoj s drvodjelom Josipom, i pozdravi je ovim riječima. Zdravo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama. Na te riječi Marija se uplaši, a anđeo nastavi. Ne boj se, Marijo, jer si našla u Boga milost. Evo začećeš i roditi sina i nadjenuti mu ime Isus. A Marija upita. Kako će to biti kad ja ne poznam svoga muža? Anđeo joj odgovori. Duh Sveti doći će na tebe i sila će te osjeniti. A dijete što će se od tebe roditi zvaće se Sin Boži. Na to Marija odgovori. Evo službenice Gospodine, neka mi bude po riječi tvoju. U to se anđeo ukaza i Jozefu. Jer prije nego se nastaniše zajedno, pokaže se da je začela po Duhu Svetom. A Josip, jer je bio pravedan i jer nije htio javno osramotiti Mariju, naumi je potajno napustiti. Tek što je to odlučio, u snu se ukaže anđeo Gabriel i kaza. Josipe, sine Davidov, nemoj se bojati kući dovesti ženu svoju Mariju, jer je ono što ona začela Duha Svetoga. Rodit će sina i nadjenuti mu ime Isus, jer će on izbaviti svoj narod od grijeha njegovih. U to vrijeme car August izdao je zapovjed da se izvrši popis svega kućanstva u carstvu. Za taj popis morao se svatko prijaviti u grad odakle je od davnine potjecala njegova obitelj. Po naredbi cara Augusta, neka se svi vrate svojim kućama radi popisa stanovništva. Neka se svi vrate u svoj grad radi popisa stanovništva. Po naredbi cara Augusta, neka se svi vrate u svoj grad radi popisa stanovništva. Neka se svi vrate u svoj grad radi popisa stanovništva. Da su Josip i Marija bili po podrijetlu iz obitelji Davidove, koja je od starine obitavala u Betlehemu, pošli su oni u Betlehem da se tamo prijave za popis. Petar, izlaze Timotija. Dalje! Josip, iz loze Davidovi, moja žena Marija. Dalje!
Juda, izlaze Šimunovi. Dobra večer. Ja se zovem Josip. Ovo je moja žena Marija. Tražimo smještaj. Pomozite nam. Odlazite odavde. Idite. Idite, odlazite. Dobra večer. Dobra večer, dobri ljudi. Dolazimo iz daleka u popis na vaš grad. Ovo je moja žena Marija. Trudna je. Trebamo smještaj. Možete li nam pomoći? Žao mi je, dobri ljudi. Evo, primio sam rođake iz daleka, te kod mene više nema mjesta. Žao mi je. Dobra večer. Ja se zovem Josip. Došli smo iz daleka u popis na vaš grad. Moja žena Marija treba roditi. Trebamo smještaj. Možete li nam pomoći? Žao mi je, ne mogu vam pomoći. Ovamo dolazim prodavati za život, za rad. Probajte dalje. Dobra večer. Dobra večer, dobri ljudi. Trebamo smještaj. Možete li nam vi pomoći? Žao mi je, ne mogu vam pomoći. Svakako. Dobra večer, izvolite, što tražite? Dobra večer, dobri čovječe, došli smo iz daleka u popis na vaš grad. Ja sam Josip, ovo je moja žena Marija. Trudna je, treba roditi. Hladno nam je, trebamo smještaj. Pomozite nam, molim vas. Izvolite, samo uđite. Ali, mi nemamo novaca. Nemate novaca? Onda nemate što ovdje tražiti. Odlazite. Ovdje se bez novca ne spava. Odlazite, stranci.
Dobra večer. Dobra večer. Došli smo na popis u vaš grad. Smještaj nismo našli. Moja žena je trudna. Trebamo smještaj. Pomozite nam. Žao mi je, dobri čovječe. Ne mogu vam pomoći. Moja je kuća jako mala, a već sam primila dva radnika. Pogledajte dolje malo niže kod pastira. Možda vam oni mogu pomoći. Dobroveče ljudi, ja sam Josip, došli smo iz daleka na popis. Moja žena Marija je trudna, treba roditi, treba nam smještaj. Pomozite nam, molim vas. Dobri čovječe, i mi pastir sa svojim blagom spavamo pod vedrim nebom, ali ima tamo dolje na kraju grada jedna mala pećina gdje se znamo sklont kad je ružno vrijeme. Ali zapravo nisu ni znali koga odbijaju. Marija u Josipu vidi zaštitu, a on je ohrabruje riječima. Mario, ti si u milosti Božoj. Odabrana si blagoslovljena između sviju drugih žena. Svemogući koji je stvorio nebo i zemlju, činio je da začmeš dijete. Bog je sada s nama. Osjećaš li kako upravo sada s nama? Kako nas prati na našim putevima putovanja. Da, Josipe, osjećam Božju prisutnost i to mi daje snagu. Mario, on će uvijek biti s nama. Budi sigurna. Znam da hoće, Josipe. Sad se osjećam bolje. Napokon dođoše do štalice za koju su im rekli pastiri. Probudite se, pastiri, dobri ljudi. Ja sam anđeo i glas Božji. Ne bojte se. Evo javlja vam radosnu vijest za sav narod. Danas vam se u Davidovu gradu rodio Spasitelj, Krist, Gospodin. I neka vam ovo služi kao znak. Naći ćete djetešce povijeno u pelene gdje leži u jaslama. Ja
žive jaslice u Brnazama uprizorili su mještani Brnaza i glumci Sinjskog pučkog kazališta te članovi udruge Promotor kulturnog događaja Gajla Berije Sinj. Uloge: Mali Isus, Andrija Ivković, Marija, Ana Bota, Josip Dino Vuković, Anđeo Gabriel, Ante Delija. Anđeli: Ema Ivković, Lucija Masle, Kiara Vuković. Djeca: Danijela Mihaljević, Marko Antonio Ivković Mandac, Dominik Delija, Jozo Vugdelija, Stipe Masle i Marko Masle. Glasnik i popisivač: Zoran Šabić. Vojnici: Dejan Poljak, Robert Santo, Petar Galić, Ivan Bašić. Dobošar: Damir Vučković. Popisivač: Zoran Šabić. Juda: Slavko Pervan. Matej: Fran Vučković. Petar: Ante Galić. Kovač: Željko Čarić. Lončar: Ivan Ivković Mandac. Trgovac: Roko Čarić. Prolaznici: Kažimir Tomašević, Danijela Mastelić, Dubravka Vuković. Vlasnik svratišta: Ivica Jagić Šveđo. Pastiri: Bože Delija i Ivo Masle. Tri kralja: Dinko Frankini, Dario Malbaša i Draško Milić. Članovi mješovitog zbora, zbora mladih i dječjeg zbora župne zajednice Svetog Nikole Tavelića Brnaze, voditeljica zborova Jelena Mihaljević. Redatelj: Željko Viculin, predsjednik Sinjskog pučkog kazališta. Naratori: Ante Paštar i Ivana Vrančić. I naravno, evo, moramo predstaviti i predsjednicu udruge naše Brnaze, gospođu Maju Kovačević. Ostaje nam na kraju zahvaliti svima vama koji ste večeras došli popratiti uprizorenje živih jaslica. Uživajte u vatrometu! Hvaliti nekim ljudima, prije svega našem župnom vikaru Frantoniju Mravku. Na kraju samo nekoliko riječi. Hvala dragom Bogu na ovoj prekrasnoj večeri. Ovaj događaj trebao je se zbiti prošle godine, ali nažalost pandemijska situacija nije nam to omogućila. Uporne žene, kao što je Ivana i Maja, nisu imale mira i kazale su ove godine ne smijemo odustati. Tražili smo pomoć sa svih strana i jedno zanimljivo rješenje dali su nam momci iz Čenakola koji su nekoć uprezrivali žive jaslice u našem gradu. I tada su kazali: mi možemo doći i izvesti, ali vi to nećete doživjeti jer to nije vaše. Uhvatite se posla i ono što pripremite, to će biti najbolje, jer je to dar vas mještana, vašim mještanima. Pa još jednom hvala dragom Bogu,
malenom Isusu koji nam je dao svetu i prekrasnu noć u našem mjestu Brnaze. Uz udrugu naše Brnaze zahvaljujem pučkom kazalištu, našem Željku, našem mještaninu i njegovim članovima kazališta iz Sinja. Kada se Željko tu pojavio, ja sam bio siguran, dakle, da je uspjeh tu zagarantiran. I to je se večeras i dogodilo. Željko, od srca te hvala i tvoje Mariji i cijele ekipu. Hvala, hvala. Tako je, hvala našim pjevačima. Mi smo mala zajednica, filijalna, kažemo da je svugdje u krizi zborsko pjevanje. Ali mi kao zajednica imamo i veliki zbor, i dječji zbor, i zbor mladih. A to ne bilo moguće bez rada prije svega naše sestre Dominike koja animira našu djecu i mlade, naše Jelene i svih članova zbora i njihovih roditelja i pratitelja. Hvala našem gradu Sinju koji nas prati u projektu, ovdje je naš gradonačelnik pa ga pozdravljam i hvala mu što je dao podršku u cijeloj organizaciji. I na kraju, hvala vama, dragi mještani, dragi gosti. Brnaze je kao selo veliko. Kažemo da svake godine ovdje dolaze nove obitelji. I vidimo da ta različnost jest naše bogatstvo. A to smo, dakle, pokazali večeras, kada smo se ujedinili i kao udruga naše Brnaze i kao zajednica vjernika, odnosno filijala Župe Gospe Sinjske, i kao pučko kazalište, svi smo imali jedan cilj, a to je razveseliti naše mještane i radost Božića Isusa Krista donijeti svim ljudima. Sretan vam Božić i neka nam Isus ispuni blagoslovom novu godinu koju dočekujemo. Hvala vam. Hvala pra Antoniju Mravku. S nama je i naš gradonačelnik Miro Bulj. Naravno, zahvala gradu Sinju i gradonačelniku, pa evo molit ću ga, ako nije trenutno zauzet sa razgovorima i pregovorima, da nam i on kaže dvije, tri rečenice. Da nam reče hoće li nas i do godine podržati. Gradonačelniče, dobra večer. Vićemo šta kaže pra Antoniju. Ma šta bi treba kazati nakon ovih riječi, ja sam ponosan, evo kao gradonačelnik grada Sinja, što je udruga naše Brnaze organizirala ovako veličanstvene prikaz jaslica rođenja maloga Isusa. Stoga ja samo mogu kazati da ću i dalje davati potporu ovoj vašoj udruzi. Očekujem od vas Brnažana da i vi date njima potporu kao što ste dali sada. Ovo je jedan velik i značajan događaj prikaza jaslica, ne samo za Sinj, nego i šire. Ovo je jedna ponuda koju moramo promovirati. Hvala vam od srca, vama i vašima želim sve najbolje u novom elitu i naravno dođite svi na doček nove godine na trg gdje će svirati Crvena jabuka. Hvala vam, sretna nova godina. Hvala gradonačelniku, moram zahvaliti gospođi Ankici Lukić iz Trilja koja nam je nekako nas gurala na samom početku realizacije ove ideje. Nadam se da i ona večeras s nama. Hvala gospođi Mariji Viculin koja je puno toga odradila vezano za kostime i oblačenje naših glumaca, sestri Dominiki Vrdoljak. Hvala gospodinu Edi Crljenu, Catering Šime Brnaze, tvrtki Marino Trans Otok. Hvala naravno medijima, evo fotoreporterima, snimateljima koji su došli večeras sve ovo popratiti i naravno još jednom svima vama koji ste i na ovaj način dolaska doprinijeli realizaciji uprizorenja živih jaslica u Brnazama. Ja sam sigurna da se vidimo i do godine. Nadam se da naš šef Željko se slaže s ovim riječima. Hvala vam i želim vam ugodan ostatak ove večeri.